je došlo do sijanja, možemo to bez zadrške tako kazati. Ako govorimo o točnim podacima, prema sada obrađenim biračkim mjestima, 6316 glasova Iva Rinčić i partneri, Marko Filipović 3500 glasova. Dakle, takva je sada situacija. Pitamo Ivu Rinčić kako doživljava ovo, jeste li očekivali s obzirom na dobre rezultate u prvom krugu? koja je u konačnici rezultirala ovime. Dakle, Riječani nisu podlegli strahu, prijetnjama, manipulacijama i slično, nego su dali glas za jednu pozitivnu Rijeku, Rijeku hrabrosti, Rijeku promjene. Hvala im na tome. Rijeka je dokazala da je velik grad i da gleda u budućnost, da se ne okreće u prošlost, da se ne bavi ideologijom, nego da je upravo dovoljno odvažno učiniti korak, izabrati promjenu, izabrati alternativu i okrenuti se budućnosti. Jeste li očekivali? Pa onako sve je ukazivalo na to. Najviše možda još i ankete donekle prije nekoliko dana, ali možda još više ta atmosfera na ulicama. Doslovno su ljudi prilazili, govorili možete, super, izlazimo, vraćamo se s puta danas da izađemo na izbore. Žao mi je za malu izlaznost, ali unatoč tome to inače ide na korist dakle strankama, ali unatoč tome evo, Rijeka je izabrala promjenu. Rijeka je velik grad. Uništili ste aktualnog gradonačelnika, ali i SDP. Pa ne bih rekla da sam ih uništila. Mislim da su se sami dosta pomogli oko toga, svojom podjelom, svojim svađama, svojim manipulacijama, da su nam pomogli time jesu, em su se oni podijelili, mislim da nisu gradonačelnik protekla 2 tjedna nije vodio kampanju koja je bila primjerena Rijeci i da su ga Riječani kaznili na određeni način. Uostalom, evo, mi smo jedna nova politička snaga, hvala Riječanima na tome, učinit ćemo najbolje što možemo, ako ne budemo dobri, naravno da smo na izbornom okrugu za 4 godine. To je odlika demokracije, upravo ta smjenjivost. I Rijeka je konačno donijela takvu odluku. 11 vijećnika u gradskom vijeću, stalno vas pitamo za moguće koalicije. Je li sada vrijeme da nam kažete ići ću s HDZ-om, ići ću s SDP-om, ići ću s ovima ili s onima? Za mene bi to bila prevara birača i svega onoga što smo govorili u protekla 2 tjedna. Mi nećemo stvarati koalicije, od sutra krećemo sa razgovore sa svim političkim opcijama, predstavit ćemo naš program, a sada kada smo dobili izvršnu vlast, mislim da imamo i taj legitimitet razgovarati sa svima onima kojima je u srcu Rijeka i koji se bave boljitkom Rijeke, a ne dakle samo političkim podjelama. Što ako se ne postigne taj konsenzus i ta većina u gradskom vijeću? Pa to je na neki način odgovornost na vijećnicima, tako. Dakle, sve scenarije možemo predvidjeti, naše da ponudimo, naše da izložimo koji su naši uvjeti pregovora, vijećnici se u konačnici odlučiti, oni su isto tako dobili legitimitet od građana u vezi toga, tako da dopustite da večera slavimo, a onda sutra ćemo imati vjerojatno i obraćanje medijima, a i započinjemo razgovore pa ćemo za par dana biti mudri. Hvala vam najbolje. Hvala vam.